U jednom dijelu nakrsnog ispitivanja svjedoka optužbe Roberta Donija, Radovan Karadžić se dotakao iz sporazuma o ustavnim principima potpisanog 18. marta 1992. Kazao je da su sporazum prihvatili svi, a najviše ga veličali muslimani, odnosno SDA. Pročitao je retke iz politike za koju je portparol SDA navodno tada dao intervju. Vi brdate, gospodine, vi odgovorite meni na pitanje. And your question was what? A koje je bilo pitanje? Pitanje da li je Ajanović 19. rekao da su srećni, da su dobro prošli i da će Srbi biti krivi ako prevare, a on je nedelju dana posle toga prevario, je li tako ili nije? Donija je odgovorio da se tog intervjua ne sjeća, te da je prema njegovom mišljenju politika bila jednostrana novina. Karadžić je podsjetio na svoje govore tih godina. Jedan takav je pročitao u sudnici, a glasio je: mi smo čisti pred Bogom, nismo htjeli podjele. Jako mi je drago što ste došli do one točke gdje ste čisti pred Bogom i gdje je Bog na vašoj strani. Ja mislim da ste vi i dalje nastavili sudjelovati u razgovorima, iako ste se brzo pripremali SDS i razne lokalne općinske organe za rat. Karadžić se u današnjem nakrsnom ispitivanju dotakao pofaličke bitke i koji narod je tada najviše poginuo i u kojem broju. Ovo je bio 7. dan svjedočenja Roberta Denije na suđenju Karadžiću.